Dobar den, gospodine Lošo, kako ste? Dobar den, admirale. Dobar dan, dobro, lijepo, ovdje u Hrvatskoj, unatoč ovom zapovjedno stožernom ratnom vježbu zvana koronavirusa. A kako u Makedoniji? Pa i nije smo na neki način v nekoj vojna. So imeli vojna vežba, što se vika. Međutim, сега ne se puka so manevarska municija, tuko se puka so bojeva municija, mene taka mizle. Da, to je rat, ali u kojem se ne puca. To je rat onaj o kome je govorio George Orwell ili pravim imenom Eric Blair. A govorio je to, između ostalo njegove 3 parole. Mir je rat. Dakle, mir će biti u biti rat. I to je ono o čemu sam mnogo puta pisao, govorio u svojim javnim nastupima, analizama, u knjigama svojim. A to je rat u kojem nema početka, ne zna se kad će biti kraj, nema vojnika, nema ni pobjede i to je rat u kojem uistinu se ne puca, ali je rat. I to je rat, a glavno oružje u ovome ratu je proizvodnja straha. Dobro, admirale, ako je vojna, koja ne znajme koga počnuva i koga ke završi, ova mora da ima nekoj kraj. Ova ne može da bide kako bolero, postojano so isto tempo, neli da se održava 1 godina, 2, 3 ili 4. Ima li kraj se ova? Teško je reći da će biti kraj, jer oni su pripremili već novu, ali više ne vježbu, nego rat. Zato sam i uporabio pojam da je to zapovjedno stožerna ratna vježba ili komandno-štabna ratna vježba, u kojem oni sada sve testiraju, sve rade po algoritmu. Kako će se ponašati pojedina država i pojedini narodi, koliko će i kako izdržati zdravstveni sustav, kojom i kolikom će se mjerom ljudi pridržavati, odnosno biti u poslušnosti. Koronavirus nije virus o kojemu je smrtnost velika. Sve se više vidi, ona je manja, daleko manja od najobičnijeg svakogodišnje gripe koja bude. Ali je proizvodnja straha nemjerljiva. I kao što rekoh, njihovo je glavno oružje proizvodnja straha. Ali zlo je u tome što su sve vlade ili gotove sve su podložne i slušaju. I ovo je trijumf okultne oligarhije koje personificiraju po meni 2 osobe. Jedna je Bill Gates, a druga je George Soros.